slučaju desiti, mi više nećemo biti dio vladajuće koalicije. RS-a Stjepan Čuraj podsjeća kako vlade ne žele vidjeti ljude, sve moćnijeg partnera iz vladajuće većine u kojoj i sami sudjeluju. Ako već imamo nekom što bi bilo kad bi bilo, apsolutno nema mjesta za podršci niti gospodinu Bandiću u vladi, niti njegovim suradnicima i neovisnim za Hrvatsku i sigurno ne zavljaju. Zna se kako se formira vlada, kako se postiže većina i mi onda neće sigurno biti utrčeni. A SDP-a u Gordan Maras premijeru Plenkoviću predlaže imenovanje sve prisutnog Bandića na novu funkciju. Da posebni savjetnik za pitanja korupcije i transparentnosti u javnoj upravi imenuje upravo gradonačelnika grada Zagreba Milana Bandića. Čelnik Mosta Božo Petrov za zastupnike koji masovno odlaze u Bandićev klub reći će. I ta sramota koju oni rade od Hrvatskog sabora, to nije ono zbog čega su im hrvatski građani dali povjerenje, to nije način na koji mogu opravdati povjerenje, niti je to način na koji će se zauzimati za interese hrvatskih građana. Premijer Plenković najavio je da će biti na pomoć i nije da će ne dali HDZ-ove koalicijske